Dobar dan, dobrodošli u recepturu. Znam da svi volite palačinke, a sigurna sam da su ih mnogi od vas već i pravili. No zaista odlične palačinke kao i svako jelo imaju cijeli niz malih trikova koji razlikuju prosječne od zaista vrhunskih palačinki. U današnjem videu pokazat ću vam kako napraviti najbolje palačinke koje su božanstveno mekane i koje će savršeno ići uz razne pekmeze, džemove i marmelade, čokoladna punjenja i sve drugo s čime ih već volite jesti. Idemo požuriti i što prije uživati u ovom ukusnom jelu. Za palačinke trebamo jaja, mlijeko, mineralnu vodu, brašno, malo soli, ulje, limunovu koricu, rum i ulje za prženje. Za punjenje i ukrašavanje koristili smo čokoladu za kuhanje, ulje, mljevene orahe i pekmez od marelica. Razbit ću jaja i pjenasto ih umutiti dok ne dobijem gustu homogenu smjesu. Ulit ću mlijeko i sve kratko promiješati. Dodat ću ulje i još jednom promiješati. Zatim ću dodati brašno i sve dobro sjediniti. Ovdje je najvažnije da smjesa za palačinke nema grudice. Zato stavljam pjenjaču sa strane i nastavljam s mikserom. Naribat ću i malo limunove korice. Ona će dati finu aromu našim palačinkama. Za aromu ću dodati i malo ruma. Pazite da ne pretjerate s količinom. Stavit ću i prstohvat soli koja će poboljšati okus i ponovo promiješati. Na kraju ću u smjesu uliti mineralnu vodu. Ona će tijestu dati rahlost, a palačinke će biti lagane i mekane. Promiješanu smjesu prekrit ću krpom i ostaviti da odmara. Smjesa je odstajala pola sata i spremna je za pečenje palačinki. Malo ću je promiješati. Zbog ruma i limunove korice ima baš fini miris. Peći ću ih u ovoj teflonskoj tavi. Ona mi služi samo za pečenje palačinki. U tavu ću staviti veću količinu ulja da se dobro namasti i zagrije. Zagrijano ulje prebacit ću u šalicu i iz njega sipati žličicu ulja prije pečenja svake palačinke. Malo ću smanjiti temperaturu i sada je vrijeme za prvu palačinku. Prije svakog sipanja u tavu obavezno promiješajte smjesu jer se brašno skuplja na dnu. Palačinka je spremna za preokretanje kad se njezin gornji sloj osuši kao na ovom dijelu. Pečene palačinke stavljam jednu na drugu i obavezno pokrivam s tanjurom da zadrže toplinu. Evo još par korisnih savjeta za što bolje palačinke. Prvo, ne treba pretjerivati s uljem, pogotovo ako je tava teflonska. Zatim, odmah nakon sipanja smjese okrećite tavu u svim smjerovima da se smjesa dobro rasporedi. Ako ne uspijete, rupe dopunite s novom smjesom. Palačinke povremeno protresite da se ne zaljete. Prva strana peče se minutu do dvije, a druga strana pečena je kad se na njoj pojave smeđe točkice. Možete je provjeriti već nakon pola minute.
Evo, ispekla sam i zadnju palačinku. Ispalo ih je ukupno 16 komada. Dodajem je na ovu lijepu hrpicu i pokrivam ih sve da ostanu tople do posluživanja. Na brzinu ću napraviti i preljev. Ubacujem čokoladu i ulje i miješam dok se sve ne otopi. Preljev je skoro spreman i dovršit ću ga izvan vatre. Palačinke ću namazati finim pekmezom od marelica koji smo radili prije par tjedana. Link na taj recept trebao bi vam se upravo pokazati u gornjem desnom kutu, pa slobodno kliknite na njega. Dio palačinki ukrasit ću s preljevom od čokolade, a dio s mljevenim orasima. Sve je spremno. Malo sam se dvoumila koje palačinke ću prvo probati, a na kraju sam se odlučila za ove sa pekmezom i čokoladom. Palačinke su mekane i savršenog okusa, a uz to nisu niti premasne, već taman onakve kakve volim. Pa ti si uzeo duplu. Naravno. I kako se tebi čine? Pa moram priznati da su jako dobre, strašno mi se sviđa što su mekane, ali možda najbolja stvar mi je kombinacija ove domaće pekmeza i čokolade. Ok, znači i drugi put ovako? Pa može. Okay. Što prije, to bolje. Može, dogovoreno. Limunova korica i rum dali su laganu aromu, no sve s mjerom i bez pretjerivanja. Palačinke imaju prekrasnu zlačanu boju, ispečene su točno kako treba i jedina briga koju ćete imati s ovim receptom je odabrati s čime ćete ih poslužiti. Ako vam se svidio naš današnji recept, lajkajte ga, šerajte i besplatno se prijavite na naš YouTube kanal. Pisani recept potražite na web stranici receptura.com. Bye!